Exacto. Pues mi maca es de 7. Ajde vamo malo po sadu, u gušće ovdje. Ovdje će, gdje ima mjesto. Ajde, tu ne nemaš. Evo ovdje. Ovdje je tamo. Jedna tu je stavlja. Da je. Udublji ga. Nemoj prospati zemlju se. Dobro. Nadem. Evo ga. Dobro je zatrpati onda jedan cijet. Nemoj pokvarit će. Evo ti zemlja. Ovo stavlja. Zatrpaj ga skroz. Skroz ga zatrpaj, izići ovo. Sad ćemo još posjetiti.